Da mi krenemo ovako polako i redom. Jer vama odgovara da se mi prvo poznamo. Ja sam Šadi. Kaže on meni neki, kaže onaj Šadrkan, kaže. Kako se ti zoveš? Efendija Zaim. Efendija Zaim. Muračević. Ja sam zvani otpisani. Zašto? Otpisani od naroda. Svaki je rekao, nema od mene ništa. Jeste bili otpisani od života, ili kako? Od života skroz. Bili ste, znači, negdje na međi. Mogu ti pričat pol dana. I tačno je tako i bilo. Naš današnji sagovornik Efendija Zaim je čovjek koji je prošao i sito i rešeto, a toliko toga ga je satralo u životu da ne može stati u pola dana, pa ni u jednu našu priču. Od saobraćajnih nesreća, utapanja, udara groma, čak i od trovanja. Ovaj čovjek je doslovno umirao i oživljavao da je to samo po sebi rekord vrijedan možda i samog Guinnessa. Ipak, iako u poznim godinama i odnedavno je i usamljeni udovac, Zaim se nikada nije predao niti planira. Čak što više, on se odlučio da nešto napravi i ostavi u nasljeđe svojim potomcima pa i drugima, za koje kažu koji budu željeli neke od njegovih ručnih radova, ali tek nakon što on napusti ovaj dunjaluk. Zaim Muračević. Zvani otpisani. A godina koliko imate? Ja sam 44. 44. godište. A što? Eto. Lijepe godine. 76. 7. 77. Da. Pa, nije se ženiti, uglavnom nije važno godine. Pa nećemo, nisam ja prvodađija, sad da ja vamo tražim nekoga, pa pitan za godine. Mene više interesuje to da saznam jeste o stariji od onog vašeg, znači bese, rođaka ili niste. I da hoćeš njima, ne mereš mi ništa pomoći. Da. A bese, stari, bese, pa sada tamo, on bi se ženio, ja ne. Bese bi se ženio? Bese imala svoju sakibu, kako ženitba? Ne, sada bi se ženio. A sada? Edo, ja njega volim. Zajme moj, pronađoh, vi jeste u Peševićima. Ja. Ali, boga mi, poprilično sam se nahodao dok dođeo do vaše kuće. Kao da je zadnja u selu. Pa ješ? Nema dalje, čini mi se, vama samo neko drugo selo ima. Da, samo povoća. To je novo selo. Nije. Drugo se ovo mislim. Ja, vi pripadate Peševićima. E ovdje mi u ovoj kući živio Zaim, sad što ću vam doći što je napravio kuću. I bio mu brat Ramiz. Prošao sam, vidio sam Besime je sproveo kraj vaše stare porodične kuće. Kao čardaklija neka prijašnja, ona stara bosanska gradnja, ona što je bila, brdsko-planinska. Lijepa kuća bila tada u ono doba, jel? S vodom, jesam kraj vode. Da, srednja voda. Jesam, prošao sam. Zvišao se u njegovom čardaku, gdje je on bio. Smijem reći, šta je sve pojelo i popilo, jel da? I kokoša. Znaš šta je, on je lopao. U kojem smislu? U tome, zato što sam ja... Neće ukras, nije lopao da ukras. Zato pitam u kojem smislu. Lovac. Dobro, a lovci vole malo uvećati, jel? Znaš da je. On je ovdje. Ono što je istina. Kazat ću ti ja. Ja sam vođao 50 godina na motor. Ja vođim motor 50 godina. Bio s njih do ovdje ili do ovdje. Do kada ste to vozili? Do prije koliko? Pa dok nisam ošao u penziju. A, eto, kad ste otišli u penziju prije? Prije 9 godina. Znači sa motorom u penziju, što se kaže. Nema veze što s negdje ovdje. Ja sam jednoć na Balajstvu s motorom, ali on zna, prošao sam onda cestom. Gdje se skreće mental? Tako je. Ja sam zaspao. Na motoru? Ja. I na cesti, s one cesti i na cestu dole. Na naš put. Dobro ste ostao živio onda? Pa ja sam tebi rekao, Bog raspolaže, nije narod. I nekako sam ja došao do sebe, otišao u kuću, žena me je čekala ovdje. Jedno, dva sata, tri ovdje. Ona je vidjela da sam me došao potakao, nemamo dva. Sam došao ovdje. Ima šta vidjeti. Ima šta vidjeti. Hajde ti, kaže doktoru. Neću. Besa je nanišao i zajtra, mora biti zajtra često puta mojim. Ko je ovo, kaže, ubio žene prije mene? Krvi je mi toliko bilo. Krvi, jel? Ona se razbio, vas završio u bolnici. Ja mislio, vidiš to, zato je zakanima lopuža velika. Kaže, žene ubio neko, aj Zaim tu udjelo. Ja kažem, ja bih žene, jebno. To je on malo, da nije on sad... On je mislio... Da jes, neko zgazio nečije, jel? Ušlo je strbu krv. Je bila glava razbijena? Nije, sam popolomljena. Bože... On je bio otekao nazbog. Prije koliko godina je to bilo? Prije nek se ću penziju otići. Moći. Tako tu ide. Oko je 8 godina. Zajme, dragi, pa... Ne vidi se na vama. Kako su vas naštimali? Šta je? Zato što sam ja Muračević. Genetika je tu, znači, presudila. Ja došao dole... Namerem ješt, namerem ovu lalogu. Ova se nasadla na ovu. Ova se na ovu. I namerem ješt. Zato sam ja karem, ja sam onaj, kako me ja karem za, da sam ispisani. Otpisani. Bila je ona stara serija Otpisani. Ovo je Povratak Otpisani. Povratak Otpisani. Ovo ja upravo slušam Povratak Otpisanog. Jer ja sam trebao davno umrati. Sad kad ste spomenuli penziju, gdje je vaša zarađena? Bolnici. Šta ste radili? Niste bili sve u bolnici kao pacijent? Nisam, nego sam ja portir bio. Aha. Tu Zenička bolnica, jel? Ma ja, ali, da ti kažem, bolje mi je se isplatilo 4 godine u Njemačku što sam bio. A bili ste i tamo, jel? Jeste. Nekada davno, jel? 71. Ošao. Šta ste tamo radili? Koji je posao bio? Željezničar. Željeznica? Na željeznici, skretničar. Vagone zapilo. Gdje ste jezik morali savladati? Sveta mi tude ona slika što sam dobio nagradu. Jeste li jezik, reko, morali savladati? Pa, hausmajter je tu, ponešto. Niste, jel znate, jeste pokupili šta jezika njemačkog? Dobio sam to na tu sliku. A šta je ovo pokazuju ukazivanje pomoći, jel? Prvi pomoć, ja sam prvi... Hausmajsteru priletio kad je jednog vagon udario. Ozbiljno? Nije niko smio, ja sam pisao. Kod čombe, ona daje umetno disanje. I onda sam sredio i tako to. Je li preživio? Je li preživio kolega? Otišao je. Bolnica me jaga više. Čuo sam da je otišao kući. I da je pitao sam. I da je čuvao kravu. I opet moja ona šljiva, grana ošljive udarila ovdje. O Bože. I opet su ga dovukli. Njemu je bilo suđeno, znači. Ne, tamo mu je da se liječi i tamo su ga dovukli. E sada, da li su ga, ja više ne znam, daleko je on tako, to da je bilo to. Pa mi smo, prije kad smo išli čuramo, šta smo mi radili? Ma nema šta, nismo hausa napravili. Hausa? Evo da kaže, kogod kada dolazi, kada ono je kaže onaj, ono iz Peševića. A, Arsuz kažu, jel? A vidi, Zaime, nisi mi još odgovorio, odakle ti je bila rahmetna supruga? Golubinja. Golubinja? Ovo je Zobovaj. A Zobovaj? A ovo je, nemam pojma. To mi je čulica da mi. Pa prvi puta čujem da ima svog, nemam pojma. Jesi ti čuo da sam pojma? Jesi ti čuo da svog, nemam pojma? Znači ti pojma da ne znaš kakvi imaš svog. Evo sad čuo. Moguće. Nisi to dosta čuo ko nije, ali pojma. Da nije sirup možda? Jel Zajme? Evo ti. Pa proba, jel? Evo ti ovi. Evo ja ću probati, da nije sirup. Ma kaj da bolam? On to pravi bolam. Ovo je sirup, ovo treba razboživati. Pa dobro, evo ti. E, pazi. Hoćeš ovaj? Neću, ja ću ovaj mutni. Hoćeš ovaj? Ja ću mutni. Hoćeš ovaj? Neću, evo ovaj ću. E, ovo je Zobovi. Pio sam, znam. Pa da sam nastavio mene moj zaparat. Ha? Pa nastavio mene moj zaparat. A ti hoćeš? Jo. Ja mislim nije. Kad ne nudi pivom, može i suk, jel? Ej, kaj, jaj. Kako kažeš? Puško kad si pištoj piva. Neće ponuditi onoga, jel? Ko ja, ko hoće, već onoga. A znaš kaj? Bolesnog nude, a zdravom daju. Tako je. A Zaim je prošao situ i rešeto. Zaim je moj. Evo, saznali smo i da si udovac, nažalost, evo godina, jel tako? A koliko ste zapamtili, jeste zapamtili djecu, vi i vaša supruga? Zapamtili djecu? Da. Samo i četvero imao. Samo četvero? Ma ja. Maša je. Tri curce i muško. Jesu oni živi, zdravi? Jesu. Sve. A unučadi imali? Ne znam, nema koliko. Ne ima broja, jel? Ima i koliko hoćeš. Uglavnom, znam i kad dojdu Bajramom, Dido, ne mora biti penzija. Bajram banka. I kaže onaj, danas mi je rođen dan, pa dobro djeti, svaki dan vam rođen dan. Toliko ih ima, jel? Kad će meni jednom rođen dan biti? A kad će biti rođen dan? Koji je dan vaš? 2.5., 4.4. Vi ste majsko dijete, znači. Ha? Majsko dijete. A znaš kako se unuča zraduju kada je meni rođen dan? Meni je 1. marta za dan državnosti, pa se ne ide u školu. Da. Pa kaže, joj Dido, da ti je svako 1. u mjesecu rođen dan, ne bi išli u školu. Ima i 1. maj, reci. Tad je svima rođen dan, jel? Tad je svima, ali meni je 1. marta. Svaka je čast. Dan državnosti. Jesi Zajme lijepo ovdje. Vićeš, kad budeš ovo radio, vićeš ove Muračević i Zaim otpisani. Tako će i biti. Povratak otpisanog. Koliko maca imate? Imam. Ova me iznenadila. Po čemu? Došla mi odgovor curica. Imaš li maca? Imam, rekao. Ali nemojte mi dirat. Ono mi je onaj muško. Ono mi je onaj tigar, oni taj tigrić. A kad ona dojde, kaže, Dido, kako ne znaš šta je? Ma i ono ti je mačka. Ma nije bolna. Hajde, donila ga po noći tamo. Mačkica, ja mislio mačka. Jedna mi je vaka. Šta nema? Ha? Šta nema? Nema mu... I sada, ovo ti je šeitan. Znaš. A šeitan je bio u vardi pa umru. Tako to, nisi da ni Miša snimio. Miša? Sve je to drveta. Samo drvo kao materijal. Drvo je koje nema kamena, nema... Nema ništa. Je li to listica? Nije, medviđ. Aha. Nije, pa nemoj zamjeriti. Ne, da, koji ti? Nisam pa... Meda koji, ja dobro si, jesam se ugojio ko meda. Pogledaj ga što je, ožile. Od žile, jel? Od žile, pomalo, jel. Dobro, okej. Eto. A šta je gore na vrhu, vjeverica i vrana, jel? Vjeverica i onaj... Ajde nek bude još tu stvar što je. Vrana i vjeverica. Da. Ovdje je muško, a ovo je žensko. To su bilo onaj zajedno, pa ja i odvojio. Dobro. I ovo sam ja napravio onako, znaš ono... Ko je ovu sliku stavio? Ovu sliku stavio od onega... Ovo ti je ova... E šta je to? Vjeverica isto. Ovo je od ovoga metno. E ovo ti je... Naš jedan komšija pravi. Ovo je napravljeno, bazirano je na pravoj osobi, jel? I da, ono, Meho, imenom Meho. Jo živ? Znači, zvao se Meho. I ovako je i hodu. Ozbiljno. Adrok. Jesu ruke u džepovima bile? Adrok, ma dobro, ono malo trebao sam ih, ali u džepovima sve. Ja. Onaj... Jesu šarvele to na njemu dolo? Sve. Meho. Ima detalja, puno. Meho je, to je Meho. Adro bi dao sve za njega. Ali čaba, leđo isto bi dao. Sa sepetom na leđima? Ovo je šećernica bila, ja je napravio od njih. Isto od drveta. Zaime, od kada? Kada ste počeli praviti ove figure? Jel nekad u mladosti ili pod stare dane? Više od mladosti, uvijek pomalo. Čačkalo, jeli? Vidiš ona, vidiš je. Glava i srndača, jelena? Srndač, mali rogovi i uši, to je metno krp. Kožne uši. Ovo sam ti vikenicu jednu, da imam uspomenu. A ovo sam ti izradio jednoć, rekao, tio ja... Ovo gore nije drvo? Nije drvo, ali tio sam ja počet molatane kuđane, lehve. Da. Ali onaj bolest me obuze, ništa. Zaime, je li to džamija, tu maketa? Ovo ti je maketa, ali Begova džamija, što sam ja u Sarajevu bio, pa je ostavila nuspomena. I Sahat Kula? Ostavila uspomenu, zato i to ja čuvam od davnina, to sam još malo bio, to sam sve napravio, kako god vode imaju u Sarajevu, tako sam i ja ovdak isključio. Česme, sve. Vidi stvarno detalji. Ja sam sve i detalje, sve česme, kako u Sarajevu, tako sam i to. I ulazna vrata, i kapiju. Ulazna vrata i sve. Čilim ispred, jel? Bio je i hođa, sam mi ga ukrala djeca. Aha, bila figura? Ja. Da. Bio je i fes imao, sve. Dobar. Ovo je prelijepo. I onda su malo djeca mi. Su neka vrata ovdje na Sahat Kuli? Pa ja sam... Ovdje bio postavio sad. Pravi, jel? Pravi sad. Pa ga neka djeca kaže što će ti dide tam vamo i ukrali ga. Ovo je sad. Znači, unučad su vragolasta, poput djeda, jel? I ovo su ma, ko djeca odmah. Djero, šta je ovo, šta je ono, sad kula, te ovo. Koji su materijali korišteni? Sve gips. Jel ima i metala? Malo. Mora biti. Dobro, dobro, pa vidim. Ali ima detalja kako je ovo... To je nešto... Nikad, stvarno... To sam ja... To je opštano, šta ja znam, to je... Koliko je staro maketa? Pa ima... Ko sam ja bio, kad sam došao u Sarajevo, onda sam je... U Medresi, znači, kad ste bio? 70... Prije 50 godina, jel? Prije 50 godina. Ja to, htio sam i vrata napraviti, hajte. Kažem ti, vode su sve sređene. Ulazna vrata, sve je to. Šrefata koja jesu. I s ove strane, onaj, ima ovdje. To je onaj, ako je... Ovo ti je Begova džamija. Begova džamija u Sarajevu, da. Da, Begova džamija u Sarajevu. Ovo je Zajmova. Ovo je moja dosavti, pa čija će biti kasnije, ja ne znam. Ovo je pravo jedno remek djelo. Ručni rad. Ručni rad. Pravo remek djelo. Maketa sa nevjerovatnim detaljima. Stara pola stoljeća. Pa jo. Umjetnina, mislim, vrijedna. Svaka čast, Zaime. Ovo mi je žena, ovo mi je mati, ovo mi je, što sam ko šefice bio tamo, jedan jaran, njemačko, ovo mi je otac. Tako to, ovo mi je, ovaj Zaim. Ovo sam, htio sam ovo praviti ove laje. Evo, da moraš pokazati djeci. Ovo su muškovi radili, balan, niko nije htio, vidiš li, kramp. Da može prepoznat pravi alat, kak se zove, jel' de? Ja. I da nauči nazive. Ani, trnokop. Bradvin. Bradvin, da, da. Sikirica tečaška. Ovo je mala sikirja, ona je tečačka, i ova je za cipanje, i ova je. Ovo ti je, znaš šta je ovo? Ovo je bradva, što se... Za krovove, šintara pravila. Snimao sam to u Podborju, kod Kaknja. I to je lijeva bradva, kažu, malo desna je lijeva, tako je, tako je. Ovo ti je taj pijuk. Mislim, evo i ovaj, to ti sve da se mora pokazati djeci šta je šta i da moraš napisati šta je ko. Minijatura. Da, da, da. Svaka čast. Ovo sam ti od djeci, kad vidu ovu sliku, da vide i ovo. Kad čuju ili negdje vide kod nekoga je ovdje bradvin, da evo zna kako izgleda bradvin. Da vidi, ima bradvin što je pravio otpisane. Ne snimam. Snimam sve. Snimaš, te ja nešto ispričat sam neću. Snimam sve. Ne mogu ne snimiti to. Svaka čast. Zaime moj, hvala ti na razgovor, na gostoprimstvu, na onom soku i posebno na onim prelijepim umjetninama. Svaka ti čast. Hvala ti od srca. Hvala od srca. I vidit ćemo se ponovo. Posjetit ću ja vas opet. Ja bi onaj bio radosniji da ima nekoga ovdje. Da malo življe, jel' de? Prelijepo je, prelijepo. I da makar jabuke obere kad rodiju. Kad rodiju. To je istina. Vidim evo da je iza skitila. Imam ja toga koliko hoćeš. Doli mi je bašća, vidiš, bila puna. Jabuka, ne znam kako smo ih trpale tamo. Svaka čast. Efendija Zaim je, kao što ste mogli i sami vidjeti, jedan veoma vrijedan čovjek, otac i djed koji još prkosi iz zubu vremena i nesrećama koje su ga zadesile, ali on je i čovjek od puno talenata. Da, Njegov umjetnički talent ne prestaje sa drvenim figurama, metalnim maketama i raznoraznim igračkama za djecu. Postoji još jedan prelijep talent ovog vrijednog djeda, i to onaj muzički, koji ćemo podijeliti sa vama uskoro. A vi, poštovani gledalci, ako još niste, pretplatite se na naš YouTube kanal Tata Brada TV, gdje također možete postati i članom koji će imati priliku da nas bolje upozna, kao i naš posao koji vam svakodnevno donosimo. Želimo vam mnogo zdravlja, sreće i veselja, odakle god da nas gledate.